Dobar dan, drage ljudi. Ja sam Anja, imam 19 godina i disleksičarka sam, a vama želim dobrodošlicu na moj disleksija kanal. Dobar dan, nadam se da ste dobro i da ste spremni za novi video. U prošlim videima smo govorili kako disleksija utječe na život i govorili smo što je to diskalkulija. Tema današnjeg videa bit ćemo na diskalkuliji, govorit ćemo o znakovima diskalkulije. Znači, govorit ćemo kako prepoznati diskalkuliju u djeteta, a i u znači odraslog diskalkuličara. Prije nego što dublje zaronimo u temu diskalkulije i znakova diskalkulije, želim vam napomenuti da, kao što sam govorila o znakovima disleksije, svaki diskalkuličar je drugačiji. Kod jednog diskalkuličara će znakovi diskalkulije biti izraženiji, kod drugog neće toliko i svako ima neke te varijacije u znakovima diskalkulije. Pa, zato krenimo. Znači, svi mi znamo da je diskalkulija poteškoća u učenju koja se karakterizira poteškoćom u usvajanju matematičkih radnji, a to usvajanje matematičkih radnji može biti lako, teško i umjereno, a prema tome možemo podijeliti djelomičnu ili potpunu nemogućnost usvajanja matematičkih radnji. Znači, kao što smo naučili u videu što je to diskalkulija, dijelimo ih znači na djelomičnu poteškoću usvajanja matematičkih radnji, to je diskalkulija, i akalkulija, potpunu poteškoću usvajanju matematičkih radnji. Dijete pri tom usvajanju znači matematike je mnogo sporije naspram svojih vršnjaka i znači svoje dobi. Znači, tom djetetu, kad ga uspoređujete sa vršnjacima, njemu treba puno više vremena da usvoji matematičke zadatke, ali ono usvaja nakon nekog vremena. E sad, možemo ići u znakove diskalkulije. Prvi znak diskalkulije je zamjena broja sa nekim drugim brojem. Znači, to se događa pri čitanju, pisanju, upisivanju brojeva u kalkulator. Znači, kad dijete čita, piše, upisuje broj, tu se događa pogreška, isto tako i kod odraslih, da ne zaboravimo odrasle. Znači, kao što smo naučili, diskalkulija je cjeloživotno stanje. Događaju se konstantne pogreške u računanju. Znači, ako je dijete imalo zadatak sa oduzimanjem i na zadatku piše minus, dijete, ako ima cijelu stranu zadataka, ona će riješiti sve zadatke sa oduzimanjem, a ne znači da su se trebali svi zadaci riješiti sa oduzimanjem. Znači, već se u drugom zadatku mogla promijeniti računska radnja, moglo biti zbrajanje i tu se događa pogreške u točnosti rezultata. Isto tako se događa zrcalno okretanje brojeva. To se događa kod više znamenkastih brojeva u pisanju, upisivanju i čitanju tih brojeva, čak i u govoru tih brojeva. Naprimjer, meni se dogodilo prije neki dan da sam rekla, mama je visoka 185 cm, a ona je visoka 158 cm. Tako da, to je diskalkulija i tako isto možete primijetiti diskalkuliju. I znači, isto tako sa tim brojem možete raditi još druge varijacije. A to sve, kada gledamo kroz matematiku, narušava redoslijed i točnost zadatka. Imaju poteškoće sa prepoznavanjem računskih simbola i znači brojeva. Dijete umjesto plus, koji se koristi u zbrajanju, koristi minus, sve oduzima i opet dolazimo do pogreške u zadatku i dolazi imamo znači isto tako do pogrešnog prepoznavanja brojeva.
Djetetu treba više vremena da izračuna zadatak i znači to je zadatak koji je primjeren njegovoj dobi. Ne možete vi djetetu dati znači drugi razred da izračuna zadatak za šesti razred, nego da ćete mu za drugi razred i njemu će trebati više vremena naspram njegovih vršnjaka da izračuna taj zadatak. Znači, na primjer, to može biti zadatak 5 plus 6. Tom djetetu će trebati više vremena da izračuna taj zadatak. Kad govorim iz svog iskustva, uvijek je najbolje nekako roniti po iskustvu. Tada se najbolje pamti i povezuju stvari kod nas neurorazličitih. Da mi sad date neki takav zadatak, na primjer koliko je 8 plus 9. Sad bi trebalo uzeti kalkulator da izračunam. Ja vam ga ne mogu izračunati, to je tako i sa drugim diskalkuličarima, znači treba im vremena da izračunaju, ali te poteškoće u znači računanju zadataka usmenom dijete može znači dobro izračunati zadatak, a isto može imati i poteškoće, a isto se tako događa i u pismenom. Dijete izostavlja ili preskače važan korak u rješavanju zadataka, znači u računanju zadataka. Dijete i odrasle osobe ima slabo pamćenje i prepoznavanje niza brojeva. Naprimjer, vi možete primijetiti diskalkuličara da ne zna svoj broj telefona. A ja ne znam svoj broj telefona, već ga koristim godinama, imam broj, ali ga ja ne znam na pamet. Većina ljudi zna na pamet broj svog telefona, ja sam ona koja jednostavno ne znam. Isto tako, događaju se poteškoće sa pamćenjem i prepoznavanjem broja telefona kad je izgovoren ili zapisan na drugačiji način. Tu je onda ono malo, događa se zbunjenost ili nepoznate brojke. Poteškoća u razumijevanju zadataka riječi. Znači, ako pitate svakog diskalkuličara šta mu je najveća trauma iz matematike, ja vjerujem da će vam skoro svaki reći zadaci riječima. Znači, zadaci riječima su nešto najgore za nas diskalkuličare. Jer ako imate disleksiju uz diskalkuliju, što je vrlo često, tu se događa velika, znači, zbunjenost, jer vi trebate pročitati zadatak, razumjeti ga i onda nakon toga riješiti. Znači, zadaci riječima, to će, treba, znači, razumijevanje tko šta radi u zadatku i nakon toga koje mi računske radnje sve trebamo koristiti. Ako ste diskalkuličar, to je jako teško. Poteškoće u shvaćanju povezanosti brojeva i riječi u takvim zadacima, te kojim redoslijedom se šta treba raditi. Znači, ja sam prije nekoliko tjedana imala jedno usmeno odgovaranje u kojem se koristila matematika i znači, ja dok sam imala zadatak, stvarno sam razmišljala šta ja trebam raditi. I onda sam si postavila sve formule koje trebam koristiti i onda sam prema tome nekako slagala kako šta trebam raditi, jer je bio zadatak riječima, znači trebalo mi je vremena. I zadaci riječima, znači treba potrebno vrijeme. Zašto je to tako? Zašto mi imamo poteškoće za zadacima riječima? Jer diskalkuličari na zadatak gledaju kao na dijelove, a ne kao cjelinu, te zbog toga se pojavljuju poteškoće u postavljanju, znači u redoslijedu tog zadatka. Dijete za vrijeme rješavanja zadatka ima osjećaj da nešto nije u redu, a ne zna što. Isto tako, najčešće dijete zna samo jednu metodu preko koje će kontrolirati zadatak i to je isto veliki problem. Poteškoće u provjeri zadatka. To ću se nadovezati na ono što sam rekla. Znači, mi imamo jednu metodu koju znamo kako provjeriti zadatak, a postoje mnoge druge metode, a mi to ne znamo i tu se događa isto problem. Znalo mi se desi da 10 puta, znači, unosim u kalkulator
zadatak i svaki put ispadne drugi rezultat. I to postanete ljuti, frustrirani zbog toga i živčani, tako reći, jer ne možete znači doći do tog točnog rezultata. Ili vam jedan broj izmakne, ili dodate broj i onda tu nastane problem. Sjećam se, jedan put sam rješavala ispit iz matematike i 4-5 puta sam kontrolirala sve kako sam riješila i onda se znalo na 2 puta 10 da iskoči iz kalkulatora različiti rezultati, to onda ona stvarno morate biti smireni i fokusirani na to. Vrlo brzo se umare u rješavanju zadataka i tu se pojavljuju teškoće sa fokusiranjem, znači treba nam vremena da izračunamo, da zbrojimo, oduzmemo, da ako je zadatak riječimo, da shvatimo šta trebamo raditi. Znači onda tu nam počinje padati fokus i tu počinjemo biti malo ljuti, frustrirani i samo želimo to što brže riješiti. I ono najvažnije kako možete primijetiti, ono očito da je neko diskalkuličar, kad će vam se baš upaliti lampica, je da koriste prste u znači jednostavnim matematičkim radnjama, najčešće zbrajanje. Još dan danas koristim prste kad nije kalkulator. Ono, mi razvijemo metode, da nas ne skuže, onda vidite ili ovo, ili ovo, ili ovako uz majicu prisloni se pa se onda ide po prstima, ili nekako iza leđa stavite ruke pa onda isto brojite. Znači, razviju se tu metode. Ako imate vi neke svoje metode kako vi brojite i računate, a diskalkuličar ste, slobodno mi pišite u komentare. A želim vam se zahvaliti što ste gledali ovaj video. Hvala vam na svoj podršci i potpori. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkajte ga. Pišite mi o svojem iskustvu sa diskalkulijom u komentare. Isto tako, pretplatite se na ovaj YouTube kanal za više video o disleksiji, upalite ono zvonce da vam dolaze obavijesti o mojim videima. Hvala vam što ste gledali ovaj video, dijelite ga sa drugima da proširimo znanje o diskalkuliji i želim vam ugodne i uspješne dane do sljedećeg videa i ne zaboravite, ostanite pozitivni.